Dobro večer svima, dobrodošli na večera Knjižni petak sa nazivom Suvremena ratna fotografija. Kao što sam naziv kaže, večera ćemo govoriti o ratnoj fotografiji, odnosno o tome na koji način ona donosi stvaranju konstituiranja određenih ideoloških i političkih narativa. Znači, temeljno pitanje oko koje će se vrtiti naša rasprava večera s nama, ne samo naravno. Oko toga jest u kojoj mjeri fotografija doista objektivan prikaz stvarnosti, a koliko je ona zapravo podložna raznim oblicima estetske, ideološke i onda naravno etičke manipulacije. Povod za večerašnju tribinu je nedavno objavljena knjiga o algoritmu Rat slikama, autorice Sandre Vitalić. Dakle, knjiga je ovdje, možete kupiti i posuditi, izašla je prije 3 mjeseca, gdje se po prvi puta zapravo u Hrvatskoj nedavno studiozan i akademskim diskursom problematiziraju modusi reprezentacije prizora Domovinskog rata i rata u Bosni i Hercegovini, odnosno autorica postavlja ključno pitanje o vjerodostojnosti fotografske slike kao slike, odnosno fotografije kao funkcije historijskog dokumenta. Srdačno pozdravljam naše večerašnje gošće, to su Leonida Kovač, ustupnica i teoretičarka umjetnosti, Katarina Lukatić, urednica, knjižna kritičarka, eseistica. Tribina je bila predviđena za veljaču, tako da trebala i Sandra Vitalić, autorica knjige, biti prisutna. Međutim, kako smo po nekih administrativnih i drugih birokratskih razloga pomaknuli knjižni petak, nažalost, večeras na sreću. Krenimo odmah... Nije jasno, Sandra je trudna, pa je... Ne, Sandra je dobila, pred dva dana je dobila svoj. Da. Tako da, računali smo na mjesec 3, međutim, evo sad je situacija drugačija. Nemam ovdje na tribini, ali zato je dobila svoj razum, što je pozitivno. Leonida, postoje tu neko rašireno uvjerenje da je fotografija uvijek vjerodostojan odraz stvarnosti. Kad nešto je fotografirano, to je prvo istinu. Dakle, ono što se često kaže, objektivni zapis izvanjskog svijeta. I upravo takva samorazumljivost zapravo fotografiju čini najpodobnijom za razne oblike manipulacije. Pogotovo je to naravno vidljivo u ratovima, a dakako za nas je posebno značaj rat u Hrvatskoj 1991. 1995. koji je ovdje u knjizi prikazan, dakle, sa gomila fotografija i sa jednim vrlo jakim kritičkim aparatom, dakle jedan vrlo ozbiljan znanstveni tekst. Zanima koji su mjeri manipulacija fotografijama učestale bile u ratu 90 i kakva je uloga fotoreportera, odnosno snimatelja u njima? Da bi odgovorila na ovo pitanje, prvo bi se htjela vratiti onaj problematični pitanje da li jest da li nije fotografija objektivan obraz stvarnosti. Postoji ili ja mislim da nijedna interpretacija, nijedna reprezentacija fotografije, fotografska slika, govorimo o fotografskoj slici, u svakom slučaju jest reprezentacija i objektivne reprezentacije ne. To je mit da postoji objektivnost. U krajnjoj liniji jedan od najznačajnijih suvremenih fotografa, nažalost, čitava se vjerujemo prošlo ljeto, Alan Sekula, konceptualni umjetnik fotografije, teoretičar fotografije, napisao je 1975. godine jedan kapitalni tekst, a taj tekst se zove o invenciji fotografskog značaja. Prema tome, u tom tekstu je on pokazao kako ništa što mi smatramo da je fotografija posredovana tim aparatom, pa se ta slika direktno nekim prenosi, ništa od toga, jer zašto bismo mi vjerovali da aparat može proizvesti nešto objektivno. Uopće svi društveni aparati što proizvode, na tome da jedna naprava isto tako ima i način konstrukcije na koji je konstruirana. Dakle, taj diskurs o fotografiji, ta podjela na dokumentarnu umjetničku fotografiju također ima svoju ideološku jednu težinu. Poprosite, moram biti malo opširnija da bi uopće mogla doći do načina manipulacije. Druga stvar koju je važno naglasiti, fotografije bismo recimo mogli, kad govorimo o svijetu slika,
uopće u kategoriju slike i fotografije bismo mogli, ako uzmemo tu dugu povijest slika i te podjele na stare i nove medije, fotografiju bismo mogli svrstati u novije medije jer se ona pojavljuje negdje malo prije sredine 19. stoljeća, film, pa tako još i kasnije. Međutim, svaki medij ima, postoji unutar nekog konteksta koji je i tehnološki kontekst i znanstveni ispravljiv. Zato da, uopće, čitava povijest fotografije popraćena je svojevrsno manipulacije. Evo, dobro je podsjetiti primjerice jedan od izumitelja fotografije, izum fotografije, patentiranje istoga na Francuskoj i u Engleskoj 1839. Dakle, engleski izumitelj fotografije Henry Fox Talbot je nepogod po izumu fotografije 1844. godine objavio prvu knjigu ilustriranu fotografskim pločama i slikama, i ta knjiga se zvala The Pencil of Nature, dakle olovka prirode. I tu je započeo već taj proces naturalizacije, kada se nešto što je umjetno stvoreno, konstruirano, pokazuje kao prirodno, oduvijek postojeće, dato, objektivno, eto, upravo. Tako je bilo i sa filmom. U ovoj knjizi, sad ću se vratiti vašim pitanjem konkretno, mogućnosti manipulacije ratnom fotografije. Dakle, svaki medij, stari, novi, je uvijek upućen na neki drugi medij. I uvijek se vraćamo na riječ, na naraciju, na priču. Na tome nemo, jer mi mislimo u pojmovima. Mislimo u pojmovima, mislimo u riječima, stvaramo nekakve priče, naracije. Na tome, ako uzmete, može svako od nas napraviti eksperiment sam sa sobom, uzmemo jednu sliku i probamo što je to na slici, mi ćemo ići u neki opis. Idemo iz onoga što poznamo. Prema tome, fotografija je ovisna kao slika o nekom još drugom tekstu. Samo dodavanje, mislim, možemo dodati bilo koji potpis na ovo ili nas troje, neko snimi tu i napiše neko samit na to. Prema tome, ta mogućnost manipulacije fotografije je beskrajna. I ono što je Sandra briljantno ovdje napravila u ovoj knjizi, jest najprije to da ona nije odvajala problem fotografije u Hrvatskoj, ratne fotografije u Hrvatskoj od ratne fotografije općenito, a razdoblje koje uzima kao vlastiti predmet interesa je od 90. godine 20. stoljeća. A to je vrijeme kada se mijenja uopće fotografska paradigma, kada se mijenja tehnologija, kada se pojavljaju digitalne fotografije, i ona zapravo prati čitavo to vrijeme upotrebe analogne fotografije, njezinog puta do neke redakcije, do objave i situacije kasnije kada je već digitalna fotografija istog trena, to može doći ono, zapravo pokazuje na koji način su istim mehanizmima u Hrvatskoj i Srbiji, u hrvatskim i srpskim masovnim medijima, na isti način zapravo je širen taj takozvani govor mržnje posljedstva fotografije i manipulacije. Polje mogućnosti manipulacije beskrajno, a performativ toga je bio, dakle, održavanje ratnog stanja. Mislim, tu priču možemo pratiti dan danas u cijelom svijetu. Mislim, interesantan je ovaj naziv, mislim, jako dobar, rat slikama, jer evo, svaki dan možemo primijeniti rat slikama na ono što u mirnodopskim uvjetima gledamo svaki dan. Nekih ljudi s nekim potpisima, uvijek ima neku svoj performativ koji možda čak neki put nije namjera, nekad izmakne kontroli, pa se nema dječje. Još ću se vratiti na ove, zapravo, tri stvari koje su se učinili zanimljive. Prvo je to, dakle, samo razumio fotografije kao vjerodostojnog dokaza. Za nešto druga stvar, dakle, ovo što je spomenuto Ala Sekula, postane tek 2-3 godine preveden u utvrđio ovoga, koji jako dobro pokazuje na koji način vodi na arhajb, kako se fotografija koristi u policijske svrhe kao dostupni dokaz. I zapravo treća stvar, u principu da priča o fotografiji ratnoj Hrvatskoj je priča i o ratnoj fotografiji, da hrvatski primjer nama da kako zanimljiv iz hrvatske perspektive, ali da mi se čini čitajući Sandru knjigu da je to naprosto primjenjivo i na gro drugih slučajeva.
Ja bih se pitao Katarinu, sad ovdje u ovoj knjizi se detaljno na polno se obrađuju primjeri razlog etičkih stereotipa, dakle fotografije koje su zadužene da proizvode stereotipe značajna slika rata za proizvodnu mržnju, takozvanu pornografiju zvjerstava. Mislim, to dosta dobar precizan naziv. Kako se razlikuje reprezentacija vojnika u hrvatskim i srpskim medijima tog perioda? Mislim, ovo recimo je paralelno iz još jedne perspektive, s obzirom da se autorica knjige Balkan od geografije do fantazije, na koji također je dan algoritma, koja ovdje na jedan vrlo akribijski način analizira način proizvodnje diskursa o Balkanu, dakle proizvodnje kroz jezik tih raznih stereotipa. Zanima možda onda neka vrsta usporedbe kako se proizvodi ovoga ta reprezentacija u slikama i ta reprezentacija u diskursu. Teško mi je sad ovako brzo sumirati ta usporedba, ali načinom mislim da je tu važno naglasiti neki kontekst. Naime, proizvodnja tih etičkih stereotipa ili slika o drugom kao neprijatelju i uopće proizvodnja cijelog tog govora mržnje u ratu nije sad ni specifično samo fotografije, nego uopće to je jedna cijela medijska priča, jedna jako velika priča, zapravo priča i odgovornosti medija uopće na prostoru bivše Jugoslavije, priča odgovornosti kulture uopće na prostoru bivše Jugoslavije, zapravo da biste vi pokrenuli taj ratni mehanizam, da bi se dogodilo ono što je često, dakle 90-ih bilo da susjed kaže mi smo do jučer bili jako dobri, a sad odjednom se on puca na mene i odjednom smo neki vjekovni neprijatelji, zapravo ova cijela mašinerija propagande mora već debelo zapravo proizvesti tu neku ratnu atmosferu. U tom smislu je, meni se čini, velika odgovornost medija uopće na području bivše Jugoslavije. O tome se je pisalo, mediji u Srbiji su nešto više pisali o tome, možda iz razloga jer je tamo ta propaganda bila možda drastičnija ili zato što su početkom 90-ih je u Srbiji osnovano to nezavisno udruženje novinara Srbije, koji su onda posebno insistirali na ulozi nekih novinara RTS-a, politike itd. u ratovima 90-ih. Međutim, čini mi se da načelno ta priča nije dovoljno osvještena i da mi uvijek kad govorimo o ovom odnosu odgovornosti za rat, smo uvijek na onoj jednostavnoj paradigmi koju Jaspers postavlja, dakle kolektivna krivnja, dakle, ili krivnja pojedinca, bez obzira na to, dakle, da li su određeni zapovjednici, vojnici kažnjavani, da li im je suđeno, da li su izdržavaju neke kazne. Postoji, dakle, ta cijela mašinerija medija i cijela mašinerija kulture, dakle, toga kad su određeni intelektualci, pisci, pa i znanost, dakle, zloupotreba autoriteta znanosti, dakle, u svrhu stvaranja te ratne propagande i tih etičkih određenih stereotipa. To je dakle proces koji negdje od početka 80-ih godina, čini mi se, nadalje, možda najžešće u primjeru srpske manipulacije sa albanskim stanovništvom, odnosno sa demonstracijama tada na Kosovu, da 89. 90. dolazi doista do tog bujanja i s jedne i s druge strane te propagande. Sad, unutar toga, fotografija ima vrlo značajno mjesto, naravno zato što je televizija puno više iskorištena kao medij manipulacije nego što su to novine. I ono što je značajno za ovu knjigu je da je Sandrina knjiga, koliko se meni čini, na području cijele bivše Jugoslavije, odnosno možda i šire, ali uzimajući ove primjere u obzir, možda prva knjiga koja to tako temeljito analizira i doista pokazuje kroz primjere šta se tu događalo. Primjeri tih manipulacija, možda ćemo govoriti dalje o tome više, se odvijaju najčešće kroz tu konotaciju, dakle kroz pridavanje, tekstualno pridavanje određenih značajnih fotografijama i ona doista nalazi primjere gdje jedna fotografija se koristi i na jednoj i na drugoj strani, uvjetno rečeno, dakle na kažem strani, i jednim i drugim medijima ili se na različite načine potpisuje do, dakle, recimo to tako tih svakodnevnih oblika manipulacije, do onih drastičnih oblika gdje je naravno najdrastičniji primjer u ovoj knjizi je pretpostavljeno, dakle, naručivanje ubojstva od strane dvojice fotografa u Grčkom kako bi se snimila fotografija ubijanja
muslimana i zapravo ta fotografija i kasnije možemo o njoj više govoriti, dobila čak jednu svjetsku nagradu za fotografiju. Dakle, od ovih suptilnih svakodnevnih primjera do ovoga što je doista drastično. Mislim da je važno da znamo da je to vrijeme i da je vrijeme uopće rata i ratne atmosfere zapravo nešto što određuje sve medije na ovom prostoru. Mi možemo razgovarati o, ne znam, odgovornosti radne televizije Srbije ili o tome da su oni plasirali, ne znam, jest o tome da je ubijeno, Sandra je to spominjao ovdje, to je poznat primjer da je ubijeno 40 djece novorođenčadi u Vukovaru, recimo, što je kasnije demantirano. I primjerice, danas nam se možda čini smiješne primjere kad je televizija Sapala izvještavala o tome da muslimani u bošnjačka vojska u Sarajevu, dakle, mrtve Srbe, građane Sarajeva baca zvijerima u zoškima. Mislim, to su doista stvari koje su se objavljivale tad na razini vijesti. Međutim, niti hrvatski medijski prostor naravno nije pošteđen toga. Pa se isto tako moramo sjetiti i manipulacije koje su se događale kroz naslovnice naših novina, tabloida, od ST-a do Globusa, do manipulacije kroz emisiju Slikom na sliku, Motrište i tako dalje, kroz cijelu to jedno bombardiranje i slikama rata i različito i krivo potpisanim slikama. Sad, smo sasvim konkretno što se tiče stereotipa. Budu sada na modi, a to bi, naravno, mislim, smo svi svjesni toga, ako se sjećamo medija, pogotovo novina tog perioda, da su hrvatski vojnici uglavnom, dakle, prikazani kao dakle, ljudi koji pripadaju heroji, dakle, pripadaju zapadnom krugu, nosi krunica, slušao da je strelic rok, druga strana, dakle, četnička. Međutim, ono, prisutan je taj američki model, dakle, nikad nisu u hrvatskim medijima prikazivani mrtvi hrvatski branitelji, a u srpskim medijima su uvijek prikazivane, jer, dakle, nevine srpske žrtve, uvijek se tu manipulirao sa time, dakle, taj obrazac je, dakle, s jedne strane je očito postala intencija da se, na primjer, branitelje kroz 3, 4, 5 godina prikaže određenom stereotipnom izdanju, isto kao što je bila tendencija da se sa srpske strane inzistira na ulozi žrtve i da se onda onim natpisima ispod fotografija. Pa to je heroizacija naših junaka, postoje jedna zanimljiva knjiga etnologinje u Hrvatskoj, Rejana Senković napisala o tome knjigu. Dakle, uvijek je riječ o tome da su ti kao naše vojnice, hrvatske vojnice, prikazivani kao prilično urbani dečki koji idu u rat mahom dobrovoljno, dakle, koji uvijek imaju te ambleme iz zapravo američke pop kulture, Ray-Ban naočale, određene frizure, dakle, oni slušaju rockersku muziku, za razliku od ovih drugih neprijatelja koji su prikazani, dakle, kao pijani, krajnji, primitivni, kao horda koja sluča narodnjaki itd. S tim da postoji u srpskim medijima slična situacija gdje se njihovi, naravno, njihovi vojnici heroiziraju, ali na jedan drugi način, što je određena i veza srpske vojske sa Prvim svjetskim ratom, pa onda imate lik Arkana koji na svojoj svadbi nosi odijelo oficira iz Prvog svjetskog rata, jer je onda to kao neki znak tog srpskog herojstva. Očević, uvijek je situacija ta da vi idealizirate svoje, a dakle da tu razliku između nas i njih dramatizirate, pojačavate, dakle da su oni uvijek pripadnici tog barbarskog primitivnog, a mi smo pripadnici ovog junačkog i herojskog. To nije neka osobitost, meni se čini, koja se događala ovdje ili, mislim, primjerice ista je stvar sa muslimanskom, odnosno bošnjačkom vojskom koja u neko doba koja je uvijek, dakle, prikazivana kroz ove muđahedinske određene primjere, što naravno ne znači, niti ja ne projudiciram da je u ratu u Bosni bilo takvih jedinica. Međutim, je ta propaganda, recimo kad smo imali situaciju rasplamsavanja rata između Hrvatske i Srbije, između Hrvatske, pardon, i bošnjačke, dakle, vojske oko Mostara, ste imali izrazito u to vrijeme proizvodnju kroz medije priča o zapravo muđahedinima ili priča o stranim plaćenicima koji dolaze tu rat. Da, ovdje, samo ti pokazati, dakle, jednu razliku, sad ne znam koliko će se vidjeti, na lijevoj strani postoji prikaz jednog, recimo, hrvatskog branitelja ratnika, na desnoj strani postoji poznata legendarna fotografija, dakle, nakon pada Vukovara,
gdje imamo dvije osobe, jedna nosi pokradu, druga je u nekakvom neobičnom zapravo retrologa kaputu iz 70 više. Više kao da je došla iz filma Anne Brandt. Dakle, ta neka vrsta kanibalizacije je tu više prisutnije bilo na srpskoj strani. Evo, još samo kratko, to je primjer egzotizacije na neki način. Zapravo, tu fotografiju s njim je vrlo poznat strani fotograf. Nakon pada Vukovara, potpisao otac i sin da su na toj fotografiji. Ali, mislim, on je naravno, uvijek je pitanje koji prizor fotograf odabire. Naravno, to što je on odabrao odgovara vjerojatno i nekim njegovim određenim spoznama i pretpostavkama o tome šta ovaj Balkan ili rat na Balkanu jest u tom smislu i doista jest riječ o nekoj vrsti egzotizacije, ali to je nešto što se, kad su pitanju strani fotografi, odnosno strani novinari, dosta često događalo na ovom prostoru. Glavnina, Katarina vam spomenula jednu zapravo zanimljivu za osnovu strašnu stvar, to je onak također poznati slučaj naručenog ubojstva, dakle, fotografa koji je platio određeno svoto novaca vojnicima da ubiju srpskim vojnicima da ubiju muslimane, da bi on to mogao fotografirati. E sad, slijepa vjerovanja fotografiji, izostanak nekakve refleksije, to smo neke sad već ovdje problematizirali, pa donosi konstituirano određenih ideoloških političkih narativa. Međutim, u situacijama kao što su ove, fotografije praktički ubojica, iako nije sam potrebno za pištolje. On je fotografirao ubojstvo, ali je istodobno i ubio tim svojim fotoaparatom. Da, naručitelj ubojstva. Sad me zanima u tom kontekstu, mislim da je rekao da su te fotografije dobile nagrade, da li smo mi sami koji promatramo te fotografije, nekako smo neka vrsta vojera, jer mi možemo biti nekakav etički neutralni subjekt koji u tom društvu spektakla svjesno pristane tu ulogu promatrača i onda zanemaruje te ideološke i političke konotacije ili naprosto onda priviđu. Kako se nositi uopće spram takve jedne situacije? Ja bih se vratila na jednu banalnu osnovnu Marksovu težnju da ponuda stvara potražnju i opravdu. Pitanje, ne se čini pravo pitanje, zašto smo mi, svi mi, imamo potrebu da ja tako da ih niko nema potrebu gledati, ne bi ih niko ni snimao. Ali to je opet začarani krug, jedno vezuje drugo i ne možemo doći do početka. Mislim, to je uopće kategorija slike, osobito fotografske slike, da kažete, a fotografija je dobila nagradu. Da, jes, dobila je nagradu zato što ona ima vjerovatno nekakav potpis, ime, mjesto koje je egzotično, rat koji neko želi vidjeti, gledati. I možda gledamo uvijek prizore nekih ratova dalje pa smo sretni na svijetu, nama ne događaju, što je opet jedan drugi problem, a to bi se vratilo kasnije pitanje današnjice i uopće čemu sva ta proizvodna slika. Ljudi, niko ne može sa sigurnosti posvjedočiti što se događalo u onom space-offu, u onome izvankanja. A upravo ono što ne vidimo, određuje ono vidimo. Dakle, to vidimo i nevidimo subjekt. To me zanima, dakle, taj etički i estetski moment. Imamo fotografiju iza koje stoje određena pripovijest, ali koja se na samoj fotografiji ne vidi. Koju mi ne možemo odčitati. A mi u čitavoj povijesti fotografije kojim vjerujemo, ona je dokumentarna, ona nije dokumentarna. Ona u samoj svojoj povijesti sadrži čitavu povijest manipulacije koja je eksplicitna politička manipulacija, jedna od očitijih, najpoznatijih primjera, jedan od pionira fotografije, Gautom, koji je slučajno bio i Freudov bratić i koji je osnivač eugenike, on je stvorio nešto što se u fotografiji, govorimo o 19. stoljeću, dakle, na nekakvom začetku svih onih procesa koje danas vidimo u njihovim krajnjim konsekvencama, on je stvorio kompozitni portret. Taj kompozitni portret je, dakle, trebao je potvrditi identitet nekog lica. Međutim, njegov cilj je bio detektirati specifične kategorije ljudi. Dakle, ljude sklone kriminalu, ljude sklone nekim
bolestima i on je višestrukim ekspozicijama uzimao, ne znam, uši s jednoga, nose s drugoga i stvorio idealni tip, recimo, zločinca koji mi odgovarao. Kad mi gledamo sliku, aha, vidite, stvarno čovjek, a to je najdalje stvarno čovjek. Prema tome, ono što često vidimo u fotografiji, to je najdalje stvarno. I to je taj temeljni problem veze, ono što mi vidimo, to je samo jedan mali segment onoga nevidljivoga što daje značenje. Koliko smo mi u stanju to odčitili? Da, kod fotografije osnovi problem, što se užas fotografije sastoji njenoj njemosti. Dakle, ona prikazuje nešto iz otječak stvarnosti, ali ona nema, treba neki narativ. Da bi se mogla afirmirati, ono sam potvrditi kao ono što je. Dobro ste spomenuli tu riječ njemost. Ta riječ njemost je jedan vrlo važan pojam, termin, koji opet vodi na pitanje mogućnosti svjedočenja. Dakle, fotografija kao slika bi trebala biti nekakav dokaz koji svjedoči o nečemu. E sad, obično ove sve fotografije o kojima mi govorimo, razmatramo, kad govorimo o ratnoj fotografiji i samo ovdje velik broj tih fotografija reproducira, to su fotografije koje su vezane u nekakve traumatične događaje, znači traumatska iskustva. Sad je pitanje traume. Svjedočenje i traume teorijski su poprilično razmatrana i temeljno pitanje je zašto žrtva ne može svjedočiti, zašto ne može verbalizirati. Dakle, traumatično iskustvo je njeno. I postoji jedna sjajna analiza teoretičarke Shoshane Felman, koja se bavi zapravo, a i sam je ovdje jedan primjer fotografije, bavi se, knjiga se zove Pravno nesvjesno, a podnaslov je suđenja, uzima za primjer dva suđenja stoljeća, 20. stoljeća, suđenje Eichmannu u Jeruzalemu 61. i suđenje O.J. Simpsonu, kraj 20. stoljeća, ovdje je reproduciran u samom kraju. Dakle, ona govori o nevidljivosti traume čak i kad dokazi izlaze pred sud, jednostavno, zato što naš pogled nije obrazovan za to nevidljivo u strukturi. Zbog toga mi ne detektiramo. I stoga mi je ova Sandrina knjiga upravo dobra, jer ona kombinira nekoliko vlastitih pozicija, pišući tu knjigu. Jedna od pozicija je ta pozicija kritičnosti, a kritičnost je pritom njezino vlastito pozicioniranje sebe kao stvarateljice slika u tom kontekstu. Ona govori zapravo o svojoj seriji slika, fotografija Neplodna tla, koja je serija fotografija nastala nakon rata, gdje je ona snimala pejzaže, dakle nekakve lijepe prizore, lijepa mjesta na kojima je nevidljiv zločin, a to su sva mjesta gdje su se dogodili najstravičniji masovni zločini, kako za vrijeme Drugog svjetskog rata, tako i za vrijeme Domovinskog rata i učera prostorima bivše Jugoslavije. Dakle, to je, uvijek moramo razmatrati to pitanje vidljivosti i nevidljivosti slike svjedočanstva, svjesni da je traumatično iskustvo, nije moguće ni verbalizirati jezikom. A sad je drugo pitanje, koji mehanizmi kasnije, ja bih rekla komercijalni mehanizmi, uvijek navodaju, kao što je u ovom slučaju plaćanja, koja se postigla fotografija, snimila fotografija koja će biti jako dobra prodana u noći. Da, još ću se vratiti na taj ciklus Neplodna tla, ja sam dobro mislio da s tim gospodin završimo diskusiju, zato što mi se upravo taj ciklus čini važno za pitanje o tome kako danas pristupiti nekako zločinu ili ratnoj fotografiji. Govorili smo o objektivnosti fotografije. Sad tu postoji, Katarina, nešto što se zove etika fotožurnalizma. Čini se da fotograf mora uvijek biti zapravo na jednoj strani. Fotograf čak i dolazi iz posve drugačije kulturološke milijeja, na primjer, fotograf Amerikanac koji dolazi u rat u Bosni, koji nema baš osobite predrasude o tome što se tu događa, ali mora snimiti neke prilične fotografije koje bi bile zanimljive medijima koje bi mogao prodati. On također nije
postoji neopterećeni promatač, on nije ipak puki svjedok. Dakle, čini mi se sad, trebalo bi razraditi to pitanje, u kojoj mjeri ta etika fotožurnalizma zapravo je jedna pojava koja je možda i ne postoji, odnosno koji je jedan lažan pojam. Koliko god mi mislili da možemo biti neutralni snimajući nešto, dolazeći, ne znam, hrvatski fotograf koji dolazi snimati rat u Sudanu, pa misli da je objektivan, opet dolazi sa određenim aparatom koji nosi sa sobom. Htjela bih se najprije samo nešto vezati na ovu priču o ovoj objektivnosti fotografije. Ne bih pod Susan Zontag još u davnim eseima fotografiji, ona govori da je fotograf s jedne strane svjedok, dakle mi trebamo njegovo prisustvo, da banaliziram stvar na ratištu, da bi mi znali šta se događa i ko, na koga puca i da bi imali kao neki dokaz, mislim, da se doista nešto dogodilo. S druge strane on sudionik, dakle on ipak na neki način sudjeluje u tim događajima i onda ono to vrlo efektno, dakle retorički zaključuje da je u tom smislu fotografija čin neinterveniranja, dakle u neki događaj. Paradoksalno je s ovom fotografijom naručenog ubojstva u Brčkom što je na kraju ta fotografija poslužila kao dokaz u Pagu i da je zapravo i taj čovjek i s obzirom na nju zapravo i osuđen, taj Adolf, dakle tome nadimak koji je pucao u te muslimane. Slična je stvar sa snimkom ovog škorpiona koje sam raspominje u knjizi, dakle koji su snimili sami egzekutori, dakle ubojice, to je snimka, višesatna snimka koja sadrži srpske jedinice, paravojne jedinice Škorpioni, koja sadrži jedan dio te fotografije i pokazuje stvarno smaknuće sedmero, osmero Srebreničana na Trnu. Fotografija kao ratni trofej. Da. Ta snimka cijela je kasnije također poslužila u Pagu kao dokaz zapravo zato što su učinili. Jedan od egzekutora tih je nedavno stradao u saobraćajnoj nesreći, ako pratite u Beogradu. Hoću reći, paradoksalna situacija, te slike su istovremeno snimljene radi neke naše potrebe perverzne da vidimo ubojstva i da vidimo nasilje u tom izravnom činu kao da smo sudionici toga, onda na kraju oni služe i kao dokaz da bi se nešto, da bi se nešto osudilo. U tom smislu fotografija se podrazumijeva kao neka vrsta ovog konačnog dokaza koji pokazuje da se u historiji, dakle u našem pisanju povijesti, nešto doista dogodilo. Danas se čini kao kad nemate fotografiju i snimku toga što je bilo, kao da nemate ništa, da je ona unutar svih ovih dokumenata koji mogu postati, iz kojih se rekonstruira povijest, povijest uvijek na kraju jest isto, reinterpretacija ili pripovjedanje, dakle jednako kao što i fotografija je udaljena od svog značenja, ali uvijek se čini da kao ako nemate fotografiju, vi nemate dokaz i on ne postoji za tu cijelu priču. Što se tiče same objektivnosti fotografa, inače mi se čini da je tema objektivnosti i u pisanju i u znanosti u bilo čemu, dakle, jako problematična. I upitno je da uopće pitanje etike fotožurnalizma jedna stvar kad mi ovako razgovaramo za stolom ili kad se o tome teoretizira. A druga je stvar kad zapravo imate fotografe koji u danoj situaciji na ratnom terenu moraju reagirati. Dakle, oni ne reagiraju iz nekih etičkih postavki, da li da to snimim ili da li da to ne snimim, nego je pitanje neke intuicije i nekog načelnog stava i zapravo onoga što vi kao fotograf jeste i kako ćete se ponašati u toj danoj situaciji. Postoji naravno velika razlika između, Sandra jako dobro piše o tome, između domaćih fotografa i stranih fotografa. Domaći fotografi su često rat mogli prikazivati s jedne strane, dakle hrvatski fotografi sa hrvatske strane bojiška, srpski sa srpske, odnosno ako su ti fotografi radili za strane agencije, onda su ponekad imali pristup na obje strane, dok su strani fotografi vrlo često mogli, dakle, dolaziti i s jedne i s druge strane, pa ove fotografije koje se spominjamo, Ron Havid je snimio, dakle, kad je ušao sa srpskom vojskom u Vukovar, dakle, nakon pada Vukovara, to nisu snimili neki drugi fotografi. Problem sa stranim fotografijama je problem kao i sa stranim novinarima i uopće ljudima koji su dolazili na ove prostore, gdje se dakle, rat u bivšoj Jugoslaviji doživljava kao još jedna prilika za neku vrstu avanturizma, profesionalnog adrenalinskog safari putovanja, i to je nešto što je neizbježno, čak i
ako to jako etički, ovako s visine promatramo, moramo priznati da su i u drugim nekim ratovima naši fotografi, novinari se isto tako ponašali, pa kad je nakon rata na području bivše Jugoslavije došao rat u Iraku, vi ste isto tako imali situaciju da su hrvatski reporteri ulazili slavodobitno s američkim jedinicama u Irak i da ste vi to gledali na naslovnicama novina i da isto oni nisu imali tu vrstu pristnog ili angažiranog odnosa kako smo mi očekivali da imaju, da bi trebali imati strani reporteri u bivšoj Jugoslaviji. Ono što je kod stranaca sigurno se može primijetiti, dakle i kod fotoreportera i kod novinara i uopće kod ljudi koji su dolazili na ove prostore, ja sam se malo više time bavila, jest uopće pitanje egzotizacije ovog prostora, dakle gdje su oni svi imali neke unaprijedne zaključke o tome gdje dolaze i gdje ih nije previše zanimala kompleksna slika rata ili kompleksna slika različitih ideoloških modela na ovom prostoru, nego su jednostavno oni imali vrlo složenu kao neku igricu ko je dobar, ko nije dobar, ko s kim ratuje. To se sve nas na neki način ne tiče, s tim da je fascinantno neznanje s kojim se u tome ulazi. Sam to spominje primjer jednog fotografa koji je došao ovdje koji nije uopće znao ko je Slobodan Milošević. Mislim, takvih primjera ja bi sad isto mogla iznijeti jako puno, ne znam, američkih političara koji su, postoji primjer jednog američkog političara koji je avionom kad je dolazio na područje bivše Jugoslavije, riječ je ovom Rubinu koji je bio muž od Kriste Naman, koji je to spominjen u knjizi, dakle, gdje ga je američki ambasador doslovno brifirao u avionu koja je koja zemlja i koja je čiji predsjednik itd. Mislim, naravno ne kažem da je to neko pravilo, niti bih htjela generalizirati, stereotipizirati strane izvjestitelje i strane fotoreportere, ali to je nešto što se doista događalo, na što treba računati. S druge strane, naravno imate i domaće fotografe koji imaju određeni svoj stupaj, naravno nekog domoljubnog osjećaja, koji se cenzuriraju, autocenzuriraju, što je u danim okolnostima razumljivo jer moraju sačuvati živu glavu, tako da je to pitanje objektivnosti vrlo upitno i nije samo riječ o tome da su fotografije oni koji bi bili neobjektivni ili zastupali nečiju stranu, nego je to jednostavno pitanje bilo koga tko zapravo prosuđuje interpretiranu situaciju. Samo jedno kratko potpitanje u smislu fotografije kao vjerodostojnosti. Da mi nekako imam dojam da u Hrvatskoj zapravo što ih živimo u nekoj vrsti usmene kulture. Posve banalni primjeri, ako ne putujete, dođete u Hrvatsku na kolodvor, vidite natpise gdje trebate ići, na autobusu ili vlaku stoji odredište, međutim, kao što kaže poslovica, kartu čite se ljaka pitaj, dakle, uvijek se pita konduktera, manje se vjerovno pismeno. Sad nećemo laziti u deridinu razliku pisma i glasa, ali nekako imam dojam da za razliku od zapada, mi smo još uvijek prevladali tu nekakvu fazu usmenosti, ovoga, mi smo još uvijek čini mi se došli do faze do koje vjerujemo tekstu i do koje vjerujemo imamo nekakav, smatram da je usmenost važnija od tekstualnosti i da onda na taj način i slika zapravo vjerodostojnija od tekstualnosti jer je bliža nekakvu tom jednostavnim uspjenom načinu smjeru. To je sasvim sigurno, makar ja to ne bi idealizirala, jer ako govorimo o ratnom izvještavanju, recimo, Edward Said je pisao puno knjiga o načinu koji su Amerikanci izvještavali o ratu u Iraku i uopće o iračkim pregovorima. Dakle, situacija je vrlo slična, dakle, ta neka manipulacija koja ovako, kad sa strane to čitate, vam se čini kao da doista neko baja bajke, mislim, pišući na taj način u novinom ratu, da, to je doista i njihova priča. U tom smislu, mi doista živimo u vremenu prevlasti slike nad tekstom i u medijima. Slika jest važnija, to je nešto što ulazi u hrvatsko novinarstvo s početkom 90-ih, u ST-u ste imali primjer Manjka Božića, dakle i naslovnica ST-a koji doista jest preokrenuo, do tad ste imali više manje vjesnik koji na naslovnici imao oko 5-6 kartica teksta pa se to čitalo, imalo je tu i tamo neku sliku, dugačke naslove i ipak se zahtijevao neki
određen, ja to tako reći, trud, ali dakle, morali ste proniknuti u značenje toga. Vi ste sa STL-om i kasnije sa Globusom i sa tim izvlačenjem samo lidova ili naslova uz fotografije preko cijele stranice, zapravo se ta situacija preokrenula. Mislim, i to je ono što donosi to tabloidno novinarstvo pod nas, gdje je prevalost slike i te atraktivnosti, senzacionalizmu koji može se lakše postići u slikama, doista se dogodilo. Makar, mislim da je to neki globalni proces, teško bi bilo ovo. Da, globalni proces, pa na kraju se svodi to nas ne predavanje na Hrvatskoj, u principu ima više fotografija nego teksta. Druga stvar, bitno, mi smo zapravo cijelo vrijeme govorili o novinama, časopisima, tjednicima i tako dalje. Leonidu Pitip zapravo je kao uspisicu fotografija i galerije muzeja. Dakle, mene zanima sad jedna druga, ona druga perspektiva, a to je izlaganje ratnih fotografija u galerijima, muzejima kao svojevrsna, ajmo reći, modifikacija rata, modifikacija užasa. Gdje imamo, dakle, u galeriji na velikom platu, dakle, na isprintanom, ne znam, formata 23, nekakvoga, doista strašni prizor koji prikazuju ratne zločine, recimo. Dakle, čim se nešto smijesti, naravno, muzej, to se onda već sami tim umrtvuje, to je jasno. Čim se nešto smijesti u galeriju, pozicionira se unutar jedan unutar teksta, razmatranje povijest umjetnosti ili danas bolje rekli vizualnih studija, vizualnih komunikacija. Zanima me dakle ta komodifikacija fotografije u galerijama, muzejima, s jedne strane je li to loše, od toga što je to negativna stvar, toga je obezvrađivanje, a s druge nije li to možda i dobro, zato je takva vizualna informacija smještana u veliki kontekst umjetnosti, potiče zapravo gledatelja na jedan aktivni odnos da razmisli o tome što vidim. Da bi vam pokušala odgovoriti na ovo pitanje, odgovor vam ne mogu dati da ili ne. Htjela sam, radilo bi se nešto na čega sam se sjetila kad je Katarina govorila o odnosu etike i estetike. Ne, mi zaboravimo, mi govorimo o cijelo vrijeme o ratnoj fotografiji, ali upravo uz muzealizaciju i nešto što bih opet naglasila kao našu potrebu da gledamo slike užasa, često se previđa činjenica da ove ekonomski najrazvijenije zemlje, primjerice Velika Britanija, još uvijek ima imperija u ovoj zemlji, šalje i plaća za pošljava, ne fotografe, nego slikare, da odlaze na ratišta i slikare. Dakle, to nije u funkciji nekakvog dokaza dokumentarnog da bi se nekakva svijest pojačala, nego jednostavno estetizira činjenicu užasa. Mislim da bi o tom fenomenu trebalo razgovarati na istoj razini i nikad ne izuzimati to iz vida kad govorimo o ratnoj fotografiji, značenju ratne fotografije i odnosno odnosima moći koje su u tom mediju. Da, danas jednostavno, mislim, kroz čitavo 20. stoljeće od Dišana nadalje definicije umjetnosti problematične. Umjetnost nema definicije, kako lijepo Arthur Danto kaže, definiciju umjetnosti moguće izmudriti jedino uz pomoć institucionalnog okvira. A taj institucionalni okvir nisu samo muzeji i galerije, nego su i naši sustavi obrazovanja, nego su i naši masovni mediji, sve ono što nas uči jezicima, različitim, ne samo vizualnim jezicima. Jer opet nas vratila na ono, vi ste ga spomenuli, Tim de Bora, koji govoreći o društvu spektakla, dakle društvu spektakla koji je imanentno modernom dobu, a to moderno doba pratimo od kraja 19. stoljeća, jer je među spektakloviju, proizvodnost, ekonomiju, kulturu, tako dalje. Sve se u tom modernim društvima, sve se akumulira u spektaklu, ali nam spektakl nije samo skup slika, nego društveni odnos posljedovan slika. I nadalje i najvažnije, funkcija spektakla je proizvesti zaborav nečega što se ipak mogu spoznati. I u tom sustavu, dakle, kad mi imamo fascinantne fotografije, vrhunskih fotografa, u galerijskim formatima, većim, manjim,
dokumentaristički, manje više estetizirani, mi zaboravljamo na uopće koja vrsta društva stoji iza toga. A vidimo ga danas u cijelom svijetu u posljedicama financijalizacije. Dakle, to je dio istine. I kad mi govorimo o ratu slikama, rat slikama nipošto nije samo slike s ratišta. Rat slikama je i ono što mi gledamo s naših ulica i naši Audi i ne znam starlete u ovom donu. To je isto rad slikama jer vrši se napad uopće na našu moć spoznaja. I te sve slike skreću našu pozornost sa upravo sa onome vidimo, sa procesa koji nisu dopušteni biti vidjeti, biti viđeni u jednom momentu, ali će biti možda viđeni za deset. Kao što vidimo s ovim brate. I opet oprostite, ako smijem još malo, ja bi se vratila primjerima iz umjetnosti. Dakle, nekim definicijama o ratu, zapravo iz književnosti. I jedan je William Burroughs, vi ste spomenuli da je naše društvo još uvijek usmeno, dakle da više vjerujemo priči i da je fotografija više vezana na priču. A sredi, ja bi se poslušala jednom njegovom dobitljivom rečenicom, ova čuvena njegova rečenica je language is a virus, dakle jezik je virus, i on kaže da je zapravo pisana riječ koju vidi kao sliku, sliku riječi, stvorila izgovorenu riječ koja je postala virus, ali takva nije prepoznata jer je doživjela simbiozu s domaćinom u gospodinu. Drugi moj primjer iz tako radikalne i eksperimentalne književnosti Gertrude Stein, koja baš u knjizi o Picassu govori kako nijedan rat nikad ne završava, i da su se stvari već dogodile, promjena se već dogodila u onom momentu kada mi prepoznamo. Dakle, meni su ti segmenti nevidljivoga interesantni kad govorimo o ratu slike. I dakle, to proširuje uopće područje razmatranja ratu slike. Mogu se dakle, znači na to etičko, estetsko, nastavljam se sad na ovu priču. Danas popravljeni slikama rata koje su rat je od 95. na Hrvatskoj i na našim prostorima da, malo dalje, ipak 20 desetljeća. Međutim, prepravljeni su slikama rata koje su postale potpuno dehumanizirane. Dakle, ono što danas vidimo po medijima su zapravo ljudi koji su tako, simboli bezimene patnje. Na koji način današnju to dobu, je li opet, da spomenuo se tako slike bez svijeta, slike koja nema više svoj svijet. Kod ovdje do zasićenja slikama, jer su bombardirani u ovom vizualnom dobu sa slikama, mi sami postajemo ravnodušni subjekti, mi sami postajemo zainteresirani ili sa jedne strane za neku vrstu voyeurske ekscesivnosti koja je jako daleko od vaše ono što je Roland Barthes nazvao svojom kulturom, ono što bi nas pogodilo u nekoj fotografiji, ili sa druge strane možemo biti možemo biti ravnodušni subjekti. Dakle, možemo se spremiti svega toga nositi ravnodušno, jer ako uzmemo novine ili časopis tjednog ruke, na jednoj stranici ćemo vidjeti slike užasa s neke, recimo, afričke zemlje, a ispod te fotografije ćemo vidjeti reklamu za trgovački centar i popuste koje se nude ili fotografiju koja pokazuje nešto sasvim. Dakle, ta ravnodušnost i taj voyeurizam, s jedne strane težna želja da se uživa u tome, a s jedne strane potpuno ono, dakle, indiferentnost. Ta ravnodušnost je očito s jedne strane i rezultat predoziranja slika. Može vas pogoditi slika. Šokantna kad je jednom 10 puta, a nakon 1000 puta postajete ravnodušni. Međutim, to pitanje promatralo bi u kontekstu onoga što možda je prvi i najozbiljniji teoretičar medija, dakle Walter Benjamin u svom ključnom tekstu u tehničkoj reproducibilnosti, upozorava da se sa razvoj medija mijenja i ljudska percepcija. Dakle, mijenja se naša osjetljivost, sa našom ravnodušnošću mijenja se naša osjetljivost, mijenja se naš osjećaj za prostor, percepcija prostora. Vidite, mi smo sad postoje istraživanje već neuroznanosti, svega, svi smo obstrenotačeni na te ekrane, tablete, mobitele. Dakle, gubimo
vidimo i prostornu orijentaciju kao opet miris. Dakle, to je sve vezano u stvari. Lijepo Benjamin kaže na početku svoje male poljske fotografije da analfabet budućnosti neće biti one koje ne prodne pismo, nego one koje se ne razumije u fotografiju. Još jednu još bolju stvar kaže u umjetničkom dijelu razvoju tehničke reprodukcije, da tada pisano je to 36. godine, dakle, Hitler već 3 godine na vlasti, kaže, sada u teoriju umjetnosti uvodimo prvi put pojmove koji su neupotrebljivi za ciljeve fašizma. Mene zanima koji bi danas pojmovi kojima bi mi mogli baratati u ovom našem diskursu bili neupotrebljivi, jer znamo da zapravo društvo se tako asimilira, Bodrijana se naučio da je nemoguća sabotaža sustava, jer svaki sustav već u sebi ima ukalkulirane sve pokušaje vlastite obstrukcije. Dakle, koji bi to termini bili danas u kojima bi mogli razmatrati uopće? Da, osim ne možemo izaći iz toga, jer mi možemo prihvatiti pravila igre ili izaći iz igre kao takve. Međutim, upravo postoje eksperimentalne umjetničke prakse koje u tome uspijevaju. Ja mogu još nekoliko primjera. Jedan primjer je Sandrina, jedan modalitet su Sandrina Nebumatua. Još uvijek ostajemo u domeni klasične fotografije. Međutim, imamo različite primjerice. Ja sam vidjela na zadnjoj Kaselskoj dokumenti umjetnik koji živi u Francuskoj, zove se Kameratija, a porijeklo je iz jedne od sjeverno-afričkih zemalja, bivših francuskih kolonija. I taj njegov rad se zove Povijest popravak, gdje on zajedno sučeljava fotografije Prvog svjetskog rata, dakle isto iz vremena kolonijalne prošlosti. On je potomak zapravo iz tih koloniziranih zemalja, što su fotografije koje nisu bile dostupne javnosti, iz različitih vojnih bolnica, gdje su ljudi doslovce unakaženi pogotkom, direktnim pogotkom u lice. I onda zapravo te fotografije paralelizira sa počecima moderne umjetnosti, deformacijama umjetnosti, ali isto tako i sa tradicionalnim načinom, recimo, krpanja keramičkih posuda koje se nisu bacale tamo. To je jedan primjer. Dakle, takvim jednim čudesnim juxtaponiranjem različitih stvari se mi počinjemo nešto pitati. A to pitanje jače i vode nas prema nekom potpuno drugačijem, jer nas izbacuje iz ovog konvencionalnog načina razmišljanja ili je li ovo etično ili nije. Nego počinjemo se uopće o nekim uzrocima i nekim procesima. I drugi primjer mogu dat briljantne naše umjetnice Nicole Hewitt, koja razvija jedan projekt koji tematizira Haški sud. Međutim, ona ne govori tu ni o jednom slučaju zločina, niti se bavi zločincima i žrtvama, nego periferalijama Haškog suda. I zapravo radi niz performativnih predavanja u kojima zapravo sva su polazište im je praćenje live streama Haškog suđenja, možemo promatrati, sluša glasove prevodioca. I zapravo stavlja u kontekst vrijeme sadašnjeg suđenja sa 80. godinama u Hrvatskoj, pojavom eksperimentalnih umjetničkih praksi, underground bendova, teatra, sve, i ljudi koji su, dakle, alternativni eksperimentalni umjetnici koji su tada bili mladi, emigrirali, bili ilegalni imigranti u Nizozemskoj, a sada rade kao legalni zaposlenici suda. Dakle, stavlja uopće taj pojam rata u proces rada, tržišta rada, što jest danas akutni problem i u biti uzrok rata. Dakle, moguće je postaviti upravo medijem fotografije drugačije. Dakle, moguće je postaviti fotografiju i napraviti ono što je Tom Gotovac radio s filmovima, nekim od svojih, dakle, filmova koji bi snimao, onda bi na njih tonski lijepio ovoga, ne znam, zvuk iz filmova Johna Forda, dakle, ta vrsta subverzivnosti. Sad dolazim do završnog pitanja, polako se približavamo kraju. Dakle, ono što sam već bio spomenuo, taj autorični ciklus ili nepodan tla, lijepo ovdje naslovljen, na jedan konceptualno dosta dobro smišljen način i angažiran, ukazuje na jedan alternativni pristup fotografiranju ratnih strahota. O čemu se radi? Taj ciklus ne prikazuje konkretne, dakle, ratne
foto prikazuje prazne prostore. Dakle, mi vidimo nekakvu, recimo, putarešku livadu, pa može biti bilo koja livada, ispod toga stoje naziv Blajburg. I vidimo šumu, pa može biti bilo koja šuma, ispod toga piše Jesenovac. Ili Srb, ili Uvala Slana, ili Bilogor, ili tako dalje. Dakle, to su mjesta koja su, opet dolazimo do onog, te njemosti fotografije, gdje mi vidimo šumu, a tek kontekstualizacijom, dakle, shvaćamo da je to bilo mjesto prije nekog vremena 20, 50, 60, možda 100, ovisi o fotografiji nekog velikog zločina. Zanima me, dakle, pitanje i za Katarinu i za Nino, pa bismo onda time završili, je li možda takva vrsta angažirane fotografije danas, ili danas angažirana fotografija uopće moguća izvijek kao takav nekakav pomak, kao neka vrsta očuđenja. Upravo to ukazivanje na prazninu, umjesto pokazivanje nekakvog eksplicitnog nasilja, eksplicitnog eksistencijalizma. Dakle, to mjesto, fotografsko mjesto ontičke odsutnosti, dakle, koje je tek napisom ispod slike nam govori da se tu ne radi o lijepoj šumi, nego zapravo o Jesenovcu. Jer na slici ne vidimo ništa što bi ukazivalo u onom doslovce epistemološkom orijentiru. Da, što smo malo mogli pokazati slike, ako da, možda da kuži ove knjige, možda bi bilo bolje, tu su pred kraj ta reforma. Pa ja mislim da je taj ciklus sadržen potpuno, dakle, kontraput ovom što ratna fotografija jest. Možda nismo dobro spomenuli da je ta ratna fotografija dio nekog news biznisa, dakle, biznisa novina, i da je važno, dakle, osobito 90. godina, te promjene paradigme prikazivanja rata u kojoj je Baudrillard pisao, dakle, o tome da ste vi uključeni, da promatrate rat u živo, dakle, da pratite doista kako se lansiraju rakete i pogađaju naftna polja u Zaljevskom ratu, dakle, odjednom se traže sve atraktivnije te slike smrti. Zanimljivo je što slike u posljednjih 20 godina, i zato zapravo rijetko se objavljuju slike svakodnevice, rata svakodnevice. To mi sjetilo neki dan, je uz Globus izišla knjižica o fotografijama iz Prvog svjetskog rata koji pokazuje tu svakodnevicu Prvog svjetskog rata, pa se neki vojnik, dakle, na strani Austro-Ugarske, dakle, hrvatski neki vojnik igra sa mačkama, drugi sjede ispred neke bolnice, kartaju se, piju kavu itd. Počeo sam se zapitati gdje su takve slike rata, dakle, jer rat ima neku svoju svakodnevicu pozadinsku. Kad je riječ o ratu 90-ih, one jednostavno nisu medijski dovoljno atraktivne i nisu snimljene. Kad govorimo o fotografiji ovoj u Brčkom, u ovoj knjizi je zanimljivo što su priloženo jedno 5-6 intervjua sa poznatim svjetskim fotografima koji komentiraju taj slučaj. I onda jedan od njih, srpski fotograf, kaže da je ta fotografija stvarnog naručenog ubojstva, nju je prvi distribuirao Reuters. Dakle, govorimo o velikim kućama, ona je dobila World Press nagradu 92. I kad je taj fotograf nazvao svoju matičnu kuću, oni su ga pitali, a zašto ti nemaš takvu sliku? I kad je on njima objasnio okolnosti nastanka te slike, onda je njima bilo drago što oni nemaju takvu sliku. Dakle, tek kad su saznali da je vjerojatno riječ o naručenom ubojstvu, oni takvu sliku ne bi objavili. Ali da nije riječ o naručenom ubojstvu, ali jest prikaz fotografije, prikaz ubojstva čovjeka u živo, to bi već bila atraktivna stvar. Dakle, hoću reći, način prikazivanja rata je jako podvrgnut, dakle, ovom što je biznis, i biznis koji naravno onda određuje cijela ova naša konzumerska kultura, u kojoj je važno, dakle, da mi zadovoljimo tu neku svoju, što nam ide, kaže, ponuda potražnja, dakle, da zadovoljimo tu neku svoju glad za slikama. Ovaj sami ciklus je potpuno suprotan od toga, on prikazuje, na neki način je to riječ o mirnim fotografijama, i na kojim ne samo da su to mjesta stradanja, nego na njima nema nikakvih ovih ideoloških obilježja. Dakle, tu nema spomenika, šahovnica, petokraka ili bilo čega, dakle, nema ovog naknadnog konstruiranja toga šta taj događaj predstavlja za našu povijest. Plus što je riječ o događajima koji su vezani za različite faze, pa dakle imate sliku Adolfovca na Sljemenu, koji zapravo mjesta na kojem se dogodilo ubojstvo obitelji Zeca. Da imate sliku Blajburga, dakle, gdje je riječ o partizanima i ustašama, imate sliku Dotrščine gdje je riječ pak o ustaškim zločinima u Zagrebu. Dakle, bez
tih ideoloških nekih osobnih predstavnika i upravo ta ogoljenost ili pokušaj ogoljenosti od ovoga što su ovi veliki narativi ideološki u tom ciklusu mi se čini zapravo jako dobra i čini mi se upravo obrnuta od onoga što se događa u nekoj radnoj situaciji. Znam da isto pitanje, dakle, ili to u principu ovoga, jedan od mogućih načina ovoga, kako zaobići u zamku ideološka potreba teksta. Jedan citat, neki dan sam slušao već silno zanimljivog profesora sa američkog sveučilišta koji govori o komercijalizaciji obrazovanja. On je izrekao fantastičnu rečenicu, jako mi se sviđa, kaže, ako želiš promijeniti svijet, promijeni mu tako. Mi se čini da je ovaj sam ciklus nethodna tla, upravo njegova snaga se ogleda i kritičnost i promijena temu tako. Što nam ne daje ono što očekujemo i što želimo vidjeti, nego nešto drugo što nam stvara začudnost kad se počnemo nečemu pitati. I opet vraćamo taj spektakl koji teži zaboravu, dakle brisanju povijesne memorije, ovakve radi biti kao što je Samuel koji radi nekakav prekid u tom koherenciji tog jezika koji smo naučeni komunicirati, bilo da se radi slikovnim ili verbalnom, oni nas vraćaju na problem povijesne memorije, pamćenje i sjećanje. Znači li to onda zapravo da je ipak moguš nekako drugačije vizualni jezik? Ja vjerujem da jest. Mislim da ćemo treba završiti s obzirom da ovoga je ovo, čini mi se, najpozitivnija stvar koju smo u svim mojim ratnijskih hotama rekli danas, a to je da postoje mogućnost jednog novog i drugačijeg vizualnog jezika, što nam se iz današnje perspektive, da opet se ne vraćamo na slike svijeta i društva spektakla, čini nemogućim, ali izgleda ipak srećom moguće. Hvala lijepa što je našim večerašnjim gošćima, Katarina Lukatić i Leonid Kovač i Eto, vidimo se na večer.